Hvala i vama. Sada je gospodin Silvano Hrelja koji će iznositi stajalište Kluba zastupnika HSS-a i HSU-a. Izvolite. Poštovani gospodine potpredsjedniče, cijenjene kolegice i kolege, svaki mjesec guverner HNB-a, premijer, Miljka Didulica i ja plaćamo isti iznos mjesečne pristojbe za HRT 80 kuna. Moja kao i vaša plaća je dobra, premijerova još bolja, guvernerova najbolja, a gospođa Miljka prima mirovinu od 723,98 kuna. Zar ovo nije apsurdno? Plaća se isto jer smo svi, imamo znak jednakosti da smo svi vlasnici RTV prijemnika. Jel apsurdno? Slažete se? Je. Slučaj Miljke Didulice o kojem čitamo ovih dana potvrđuje da birokrati često moraju staviti srce u ladicu da bi mogli obavljati svoj posao. Udovica iz Sunje ima 91 godinu i 723,98 kuna mirovine. HRT gospođi Miljki ne želi odobriti smanjenu pretplatu jer je ona nova pretplatnica. Po njihovim propisima da je došla u listopadu 2015. s manje od 1.500 kuna mirovine dali bi joj povlasticu odnosno 50% smanjenu RTV pristojbu. A nije mogla jer je tada pretplatnik bio njezin pokojni muž koji je nedavno umro. U 2020. godini sa 723,98 kuna mirovine ona mora davati puni iznos što u njenom slučaju znači 11% mirovine. Objašnjenje HRT-a je da nije zadovoljila formalno pravne uvjete te da su propisi važni kako se ne bi zloupotrebljavalo pravo na način da kućanstvo kao vlasnika prijamnika prijavi svoje umirovljenike s bijednim mirovinama. Iz perspektive djelatnika HRT-a osoba s malom mirovinom je potencijalna prijetnja njihovoj prihodovnoj strani, možete to zamisliti. A to javni servisi brane životom. Često ne uzimajući u obzir kako taj život žive oni koji ih plaćaju. Udovica Miljka s mirovinom od 723,98 kuna je primjer o kojem se mora razmišljati kada se donose ovako socijalno osjetljive odluke. Ako je odluka takva da umirovljenica s 723,98 kuna ne može dobiti pravo na smanjeni namet, ta odluka nije ni osjetljiva ni socijalna. Iz perspektive HRT-a umirovljenik s mirovinom debelo ispod granice siromaštva nije osoba kojoj treba odobriti smanjenu pretplatu nego zlatna koka kućanstva kojem može uštedjeti 40 kuna mjesečno. Takav ciničan pogled na ljude zanemaruje i činjenicu da je najvišu stopu rizika od siromaštva imaju upravo starija samačka kućanstva 48,1% i empatiju koju je teško ne osjetiti kad čitate o Miljki. Socijalno osjetljive mjere trebali bi biti kombinacija tih dvaju čimbenika, činjenica i empatije. Ako Miljka nije u mjeri, mjera nije dobra. Dakle što? Gospodo, mijenjajte mjeru. I zato sam ja danas pokrenuo inicijativu za promjenu ove neživotne odluke Nadzornog odbora HRT-a koju je dosad podržalo 46 zastupnika i hvala im na tome. A vi u Nadzornom odboru ozbiljno razmotrite ovu inicijativu jer Hrvatski sabor vas imenuje, razrješava, raspravlja vam o vašim izvješćima i mijenja vaše zakone. Prema tome, učinite korak koji se od vas očekuje. Zašto polažemo pravo na ovakvu inicijativu? Godine 2015. na inicijativu HSU-a donesena je upravo ova odluka s kojom umirovljenici s mjesečnim prihodom manjim od 1.500 kuna plaćaju 50% pristojbe.
Nadalje, u veljači 2020. koja se od tada nije mijenjala, u veljači 2020. godine Hrvatska stranka umirovljenika u proceduru šalje prijedlog zakona o dopuni Zakona o HRT-u u kojem se traži da svi pretplatnici s mjesečnim prihodima manjima od 1.500 kuna uopće ne plaćaju RTV pristojbu, a 50% plaćaju oni koji imaju između 1.500 i 2.340 kuna prihoda. U prijedlogu također ističemo, u ovom našem današnjem prijedlogu ističemo da spomenuta odluka nadzornog odbora diskriminira sve umirovljenike koji su otišli u mirovinu nakon 12. listopada 2015. godine. Odluka diskriminira i na temelju dobi između umirovljenika s niskim primanjima i ostalih građana sa istim i nižim primanjima. Hvala vam lijepa. Oprostite. I žao, ne, meni je žao što sam vas morao prekinuti.